Igore Mihajloviću, kako se čovječanstvo može oduprijeti tom utjecaju? Ovo je najvažnije pitanje. Zašto nam treba sav ljudski potencijal? Zašto to netko ne može učiniti zasebno? Zato što prvo nemamo potrebno znanje, ne posjedujemo potrebnu energiju. Mora se shvatiti da je sila utjecaja koja se događa na našem planetu ogromna. A sva energija koju imamo na Zemlji, kojoj imamo pristup, nije dovoljna da se odupre sili utjecaja koja se događa. Odnosno, također postoji mala nijansa. Dobro, samo ću to objasniti radi razumijevanja, da ne ulazimo previše u to. Treba će puno vremena, razumijem da će ljudi biti znatiželjni. Ali utjecaj nije na makrorazini, nego na mikrorazini. Odnosno, ne radi se o izravnom utjecaju makroobjekata u prostoru na makroobjekte. To je interakcija na mikrorazini, između čestica. Ta energija je ogromna. Opet, razumijem, postavit će se pitanje, ali zašto je tako? Interakcija između velikih objekata je ogromna energija, između čestica je slaba. Vidite, naša je znanost sada u stanju da još ne možemo na puno toga odgovoriti. Zato nam treba zajednički potencijal da bismo na to odgovorili. Interakcija između čestica, između onih koje čine cijeli naš svemir, događa se na energetskoj razini. To je razmjena informacija, to je međudjelovanje. Ovdje se rađa gravitacija i još mnogo toga, i te su interakcije vrlo jake. Pogledajte što se događa s planetom. Uostalom, destabilizacija dolazi iznutra planeta, a sve ostalo je posljedica koju vidimo. Netko će reći, a što je s drugim planetima? Prijatelji, i na drugim planetima. Vidimo što se sada događa u sunčevom sustavu na drugim planetima. Ista klizišta na Marsu i još mnogo toga, također postoji aktivnost i sve ostalo, dakle sve je to ciklično. Samo što o tome nekako nije popularno pričati, ili nekako, na posljedku CO2 nije mogao utjecati na Mars da ta klizišta nastanu i da dođe do nestabilnosti. Ali utjecaj je uglavnom na one planete koje imaju jezgru i magmu. Ako je samo kamen, ostaće kamen. U njemu nema ničega što bi dovelo do disonance. Disonancija postoji jedino među njegovim česticama, to je samo kamen. A naš planet je vrlo složen. Postoji jezgra, postoji magma, postoji kora, postoji atmosfera, odnosno to su različita područja, poput onih u čovjekovom tijelu, ali su usklađena. Formiran je jedan organizam. Do čega će dovesti, na primjer, nered u strukturi ljudskih kostiju? Do nepovratnih posljedica, također u vaskularnom ili u nekom drugom području, što god uzeli svaki sustav, svaki nered vodi do globalnog uništenja organizma. Tako i kod nas ovdje. A da bismo se tome oduprli, što nam je potrebno? Jednako snažna protusila. Dopustite mi da vam dam jednostavan primjer. Iskoristimo, na primjer, Tatjanu. Radi razumijevanja, recimo da je lagano gurnem i ona lagano uzmakne. Zašto? Jer postoji sila utjecaja. Sada se oduprte. Vidite, postoji isti utjecaj, ali ne uzmiče. Zašto? Jer se suprotstavlja mojoj radnji. Sada, ako ne razotkrijemo tu protusilu, onda će se naš svijet jednostavno srušiti. Primjer za to je upravo Mars. Pametni će shvatiti, pogledati i vidjeti kamo idemo. Zašto? Zato što je uzrok uvijek isti i posljedice će biti iste. Ali opet, ovdje ne samo da moramo imati tu energiju, a da bismo imali, moramo otkriti njene izvore, nego i razumjeti što je to i kako je koristiti. Naprimjer, tu energiju ne upotrebljavamo na pravi način. Dopustite mi da vas gurnem, a vi ćete primijeniti istu silu u drugom smjeru. Vidite, još je veća. Skoro je pala. Zašto? Jer i lagani dodir... Sada već bez pomoći, da. Da, uložila je puno energije, ali u pogrešnom smjeru. Dakle, ako pogriješimo, još ćemo brže ubiti naš planet. Mislim da je sada jasno. Pa opet, zašto nam treba potencijal? Zašto nam treba energija? Daću vam još jedan primjer. Da sve to gradimo i radimo. Zašto? Zato što je ovo složen proces i ovdje su potrebni svi ljudi. Potreban je sav naš potencijal. A zašto to nismo mogli dok nas je bilo 7 milijardi? Zašto možemo kad nas je praktički 8 milijardi? Jer naš se potencijal povećao. Zato što je zadatak višeslojan i višerazinski, te ga u skladu s tim treba riješiti.